zadnjih 20 godina se sva trgovina bitnija i sve se već u stvari komunicira u eurima. Praktički nemamo, niko nikada nije komunicirao kredit ili kupnju stana, cijenu u lokalnoj valuti, samo u eurima. Tako da znači nekako je već tržište i... To će biti velika stvar. Nestaće ove monetarne magle koje mi imamo. Šta je valuta, šta je deviza, šta je kuna sa deviznom klauzulom, to će sve nestati. Računi će postati jednostavni i čisti u euru. A ovdje postavlja se pitanje zašto zemlje koje su razvijenije od Hrvatske i spremnije za euro, kao što je Mađarska, Češka, Poljska, vidite, one uopće ne pričaju o uvođenju eura. Zašto? Jer u ovakvim uvjetima geopolitičkim koji su duboko destabilizirajući, najvažnije je zadržati svoju valutu.